U prostorijama Pulske komunalne palače održan je radni sastanak na kojem se razgovaralo o zagađenju zraka i utjecaju tvornice Kalucem na okoliš te o mjerama koje će se poduzeti u cilju rješavanja tih problema. Sastanku su prisustvovali gradonačelnik Pule Filip Zoričić, zamjenica gradonačelnika Ivona Močenić, pročelnik službe gradonačelnika i gradskog vijeća grada Pule Darko Tumpić, pročelnik upravnog odjela za održivi razvoj Istarske županije Mirko Radolović sa suradnicima, ravnatelj nastavnog zavoda za javno zdravstvo Istarske županije Aleksandar Stojanović sa suradnicima te direktor tvornice Kalucem Mihajlo Mirković sa suradnicama. Rekli smo da ćemo ministricu izvijestiti vjerojatno u petak na sastanku o svim tim detaljima, mi ćemo tražiti sve one revizije koje sam već naveo. Također ići ćemo u provođenje epidemioloških mjera koje će provesti zavod, ići ćemo tako u monitoring buke, to su dvije najvažnije teme. Rekao bih oko tvornice, ono što tvornica od nas očekuje to je da, pošto je ministarstvo reklo da naša mjerna jedinica koja je neovisna nije meritorna, da je maknemo, mi ćemo to učiniti u trenutku kad Fižela bude aktivna, to je mjerna postaja koja je prije nekoliko godina ukinuta. Tamo ćemo tražiti mjerenje SO2 i tražit ćemo ministarstva da nam kaže točno, jer nam je tako rekao hidrometeorološki zavod da se javimo njima, da ćemo na sastanku što sa mjernom postajom Fižela koja će zapravo govoriti o emisijama. Govorimo o zdravlju građana i tu nema kompromisa, zaključio je Zoričić. Ljudi imaju, oboljevaju. Pa evo recimo s kraja na kraj imam i ja dišne probleme. Dišem na respirator, najveće ga idem spavat, a sad ajde, ja sam svoj vijek odradio, mene interesuju djeca. Ujutro kad ustanemo, to je tako osjećaj neki jako ružan. I ne, to, svako toliko, i po noći puste. Smrdi? Da, jako, jako. U inicijativi građana smatraju kako je ključ rješenja iznad županije i grada, odnosno da je u Ministarstvu zaštite i okoliša. Super je što se grad angažirao i što nam daje podršku i što će vršiti određeni pritisak, ali zapravo i grad mora apelirati gore na ministarstvo da bi se postrožila okolišna dozvola i da bi se dozvolilo manje zagađenja. Ono to se primjenjuje ekološki standardi Europske unije. To je to. Prvi čovjek Pule ističe kako se ide prema provedbenim mjerama vezanim za ispitne laboratorije. Do 28. je nabava gdje ćemo nakon toga imati laboratorij koji će dati jasne vrijednosti onečišćenja zraka, je li zrak čist ili nije, to ćemo onda znati. Tako da evo, idemo u tom smjeru, svako sa svoje razine. Važno je naglasiti da nastane zavodni inspekcija, oni ljudi provode mjere u svojim ovlastima, također županija preko svog registra ima jedan dio obveza i nastojanja. Svi smo afirmativni, moram reći sve četiri strane, ali evo, stav je jasan, zdravlje građana, transparentan rad tvornice, oni imaju sa svoje strane objašnjenja vezano za njihove peći koje će također iznijeti u javnost. Imat ćemo taj sastanak sredinom rujna, onda će oni iznijeti novosti vezano za tehnologije i od svojih mjera koje smo imali kao grad nećemo ustupiti i vjerujem da onda će se situacija što prije prikazati boljom i da će ljudi moći mirnije živjeti na tom dijelu grada. Direktor tvornice Kaluce Mihajlo Mirković kazao je kako će u rujnu javnosti biti predstavljene konkretne mjere poboljšanja u radu tvornice koje će doprijeti smanjenju zagađenja, no naglasio je kako se te promjene ne mogu implementirati u kratkom roku.